Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u novu epizodu Simply Creation. Vani je opet jako hladno, pa smo odlučili ostati unutra, a današnja tema je voće i povrća. Počet ćemo s povrćem. Zima je, pa na tržnici baš i nije neki izbor, ali smo ipak uspjeli naći nekoliko zanimljivih stvari. Na primjer brokola. Brokola je super, jako je zdrava, puna je bjelančevina, odnosno proteina. Ovo je cvjetača ili karfiol. Bila je čitava, ali smo je malo pojeli. A ovo su rotkvice, moje najdrže povrće. Zatim imamo mrkvu. Ovo je neka jako debela mrkva, inače nisu tako debele. Ovo je luk, neki ga zovu i crveni luk. Ovo je češnjak ili bijeli luk. Jako je zdrav, iako baš ne miriši najljepše. A ovo je mladi luk. Ovo je svježi krastavac. Super je i kad je pasteriziran, odnosno ukiseljen. Onda imamo rajčicu. Ovo je tipičan primjer industrijske rajčice, nema baš niti jednu manu. Ovo je paprika crvena i paprika zelena. Ovo je krumpir, on je najzdraviji kad ga jedete kuhanog. Ovo su masline, inače ne rastu u zdjelici nego na drvetu i ovo su isto pasterizirane, odnosno ukiseljene masline. A sad idemo na voće. Također ga baš nema puno jer nije sezona, ali ipak smo uspjeli ponešto naći. Na hrvatskom se ovo voće zove nar ili šipak. Ovo je naranča, ona koja je iznutra crvena se zove crvena naranča. Banana je i na hrvatskom banana. Ovo je limun, a ovo je kiwi. I limun i kiwi su krcati vitaminom C. Ovo su jabuke, zelena jabuka i crvena jabuka. A ovo je kruška. Kruške obožavam. Ovo je grape. Od grape možete dobiti fini cijeđeni sok. I to je sve za ovaj puta. Hvala što ste gledali još jednu epizodu Simply Creation. I ne zaboravite jesti puno voća i povrća jer je to jako zdravo.